Dobro, evidentno je da smo igrali protiv danas najjače ekipe na svijetu, što su oni pokazali naš prvi set. Ali ja sam ovu utakmicu iskoristio isto da odmorim neke igrače. Lakčević ima problema malih koljena, tako da nije mogao da igra. Malo sam iskombinovao i dao šansu isto Vukašinoviću i Čuku da vidimo koje su njihovi kapaciteti na ovom nivou. Zadovoljan sam sa njihovom igrom. S druge strane, mi ništa nismo mogli da napravimo, naročito u prvom setu, pa smo vidjeli kako serviraju i kako igraju u blok odbrani. Da, pokazali su stvarno da su svjetski prvaci. Poslije smo probali, dali smo sve što smo mogli, ali protiv izuzetno lijepe, jake ekipe Poljske nismo mogli više napraviti. Naravno, naše misli su bile okrenuti isto prema zadnje utakmice protiv Češke, gdje ćemo vjerovatno igrati našu kvalifikaciju.